Josip Ivanković Bistra, treće mjesto. Kategoriji mlađi kadeti do 47 kilo. Jan Milošin Zatrašić, treće mjesto. Viktor Polč Sušak, treće mjesto. Ergen Karakaš Zatrašić, drugo mjesto. Roko Ešegović Tigar Zagreb, prvo mjesto. Kategorije mlađi kadeti do 43 kile, Filip Batović Kio, treće mjesto. Roko Pozajić, Susak Grad Sokol, treće mjesto. Ogden Jelošević, Red Power, drugo mjesto. Gabriel Perović, Susak Grad Sokol, prvo mjesto. Okay.
Ognjen Bilošević, Red Power, prvo mjesto. Pazi mi počeo.